Pozdravljam sviju, zahvaljujem što ste došli. Ja ne moram ponavljati svoje divljenje, svoje oduševljenje, svoju možda i nerazumijevanje otkuda toliko snage u porodici Memić da se tolike godine bori protiv sila nevidljivih, protiv sila svemogućih, kako to izgleda iz dana u dan. I ta bitka za koju bi svako kazao da je beznadežna i unaprijed izgubljena, ipak iz dana u dan u njihovoj herojskoj borbi pokazuje neke tračke svjetlosti i nade da ne mora biti onako kako je bivalo od 90. godina do danas sa desetinom slučajeva u kojima su ostale nerazjašnjene brojne smrti, ne samo dječije. Dakle, herojstvo porodice Memić i sve ovo u čemu sudjelujemo, ako bih ja u svojoj imaginaciji promatrao sa 50 godina udaljenosti, dakle iz ove 22. godine, da na ovo pogledamo iz 72. godine ovog milenija, tada bi bilo očigledno, kao što sada ne može biti, da se radi o epohalno važnom historijskom događaju za ove prostore i za ove narode. Zašto je epohalno? Zato što je na osnovi jednog porodičnog, tragičnog primjera stvorilo se cijelo sistem, cijela planeta podsistema u kojima su vrište problemi jedan za drugim različitih vrsta, različitih uzroka, i mi ih danas manje ili više vidimo pod njihovim imenima pravosuđe, pod njihovim imenima policija, pravosudni sistem, vlast, skupštinske komisije za kontrolu rada ovih drugih službi i tako dalje. Međutim, u samoj suštini radi se o sudbini naših unuka. Radi se o tome kako će i u čemu će i gdje će živjeti moj praunuk. Ono što se kreira i što mi vidimo da se kreira načinom društvenog života u kojem je moguće ubiti i steći zaštitu države, što je teže od ubijstva, znači kreirati društvo i društvenu zajednicu u kojoj je sve uređeno na principima sotone, na principima jezikom psihologije monstruozne ljudske strukture. Što znači da moj unuk, moj praunuk za tih 50 godina neće biti čovjek, živeći u društvu u kome vrijede monstruozna pravila ili nikakva pravila, što je jednako monstruoznosti, ne može biti čovjek, nego će i on biti monstrum da bi bio živ. Mi se danas borimo za te ljude. Ja hoću, ja koji sam potrošio godine predviđene za moj život, osjećam da sam u nekoj sudijskoj nadoknadi podarilo mi zbog nečega i tako dalje. Ja činim se u stanju sam ovo da vidim kao neizmjerno važnu bitku za živote naših potomaka. U svakom segmentu je to najbitnija stvar. Mi znamo, imamo svi pojedinačna iskustva sa nevaljalim pravosuđem, sa sporim pravosuđem, ali ako imamo vlast koja se u svemu tome ponaša blago rečeno indiferentno. Da, to je tako, to ne može brže.
onda je to proces u kome se svjesno radi na obeznađivanju naroda. Pa ovome narodu je potrebna mrva nade. Ko njemu dadne mrvu nade, može upravljati tim narodom i raditi s njime šta hoće. Oni ni to neće, ne žele i ne znaju, jer im se čini da im je za upravljanje narodom i svima nama dovoljna sila koju imaju u tim nelegitimnim brojkama koje kakvih sumnjivih izbora i koje čega. Ovo sam namjerno se vratio u ovu vruću tačku sadašnjice iz one u kojoj sam bio u futuru, da bih apelovao na svakog od nas da vrištimo. Neki oblik društvenog djelovanja mora postojati u kojem će na ovome skupu biti 8000 ljudi, a to je Senad rekao ili ne znam ko na prošlom skupu, mi smo istovremeno imali u 3-5 dana da je neki stadion sa 18000 gledalaca napunila neka muzička bagra iz susjednih zemalja. Kako da razvijemo tu svijest, kako da razvijemo tu odgovornost, kako da se ne sramimo sebe ako je to tako, gdje su ti ljudi, gdje smo mi? Hoću time da kažem da naš posao nije samo ovo kad dođemo kod Murisa i sudjelujemo, gdje je ova mala, nije ona tu, Arijana, pa izvini, nego da nam je to svakodnevna zadaća i u komšiluku kod onog mog koji kaže, mama, diži ruke, blento, blentavine, petljaj ćeš, malo ti je belaja i ovako, i onome koji na ona, i onome koji na, kazivati da se ne radi tu samo o našim životima i našim životnim trenucima. Apsolutno, može se reći možda da je to i nevažno, jer je kasno, za mnoge stvari je kasno. I teško da se daju popraviti, ali se radi o tome da mi moramo pronaći radikalne, snažne, jake, oštre, mnogo oštrije nego što vam se obraća gospodin Memić, načine da podignemo opštu društvenu svijest, da se boriti moramo mnogo energičnije i mnogo konkretnijim sredstvima borbe nego što je jezik i govor, jer nam je jezik i govor oružje koje nam je preostalo zapalo u doba kad je na najnižoj cijeni u ljudskoj istoriji, dok nije bilo moguće svukuda i svašta govoriti, tad je riječ nešto i vrijedila. Danas kad je svakome dostupan mikrofon i kamera i Facebook i kad svako može govoriti gdje god, šta god hoće, riječ je prestala da vrijedi i mi se moramo laćati drugih metoda borbe, konkretnih, življih, dinamičnih, masovnijih, i u tome vidim smisao svoga prisustva i druženja u ovim dijelovima borbe porodice Memić. Hvala vam i volio bih da ovo prihvatite kao dobronamjerno, prijateljsko, bratsko, očinsko, kako hoćete, a ne kao provokaciju jednog pjesnika kojem je lako blebetati i pričati kako hoće. Puno vam hvala.